Dobar dan svima, danas idemo napraviti fokaču, tradicionalnu talijansku pogaču koja se radi prilično jednostavno, ali da bi fokača ispala baš onako kako treba, da bi bila savršena onako strukture, ni predebela, ni pretanka, da ima puno onih finih onako mjehurića unutra, malo duže traje taj postupak izrade. Radi se od jednostavnih namirnica, znači s obzirom da je pogača, radi se o dizajnom tijestu, jako sličnom za tijesto za kruh. Brašno, sol, šećer, kvasac, topla voda i malo maslinovog ulja. Znači, to je nekakav osnovni recept. Kilu brašna ja koristim ovaj put zato što ću napraviti dvije pogače u dva velika lima. I za početak pomiješat ću ove suhe sastojke. Radit ću najprije povezati sastojke sa mikserom, a onda ću nastaviti sa rukom ovdje na radnoj površini pa ćete vidjeti kako to sve skupa ide. Znači, izmiješati brašno, šećer i sol. Znači, kila brašna, otprilike 30 grama ili 2 žlice šećera, 2 žlice soli. 625 ml tople vode sam pripremila, ali sam jedan mali dio vode pomiješala sa 2 vrećice suhog kvasca i sa jednim malim dijelom šećera od onih 30 grama. Znači, jednu žlicu šećera, 2 vrećice kvasca, pomiješala da to sve skupa izradi i idemo sad sve to spojiti. Sada kada sam tijesto početno ovako izradila u ovom stroju, moram ga još dodatno izraditi rukama. Znači, radnu površinu dovoljno pobrašniti, znači osigurajte si ovako malo brašna sa strane i idemo mijesiti. Znači, ovo tijesto, evo vidite i sami da je dosta mekano, ali tako i treba biti. Ovakva vrsta dizajnog tijesta, znači za pogače, za pice, mora biti malo mekše, jer tijesto će se puno ljepše dignuti kada je mekše, tako da evo, vodite računa o tome. Također, vrsta brašna može igrati ulogu u tome koliko ćete kućine trebati za umjesiti tijesto. Znači, evo, ja sam imala ovdje kilu brašna i tih nekakvih 625 ml vode. Taj recept, znači tih 625 ml vode, pronašla sam inače u knjizi Jamie Olivera. I ovo je nekakav njegov inicijalni recept za fokaču. Kada sam je prvi put radila po tom receptu, to mi je bilo pre malo vode, očito sam imala drugu vrstu brašna. Pa sam morala dodati još jedno 100 ml vode. Također mi je tijesto bilo jako ljepljivo, pa sam onda drugi put dodala i malo maslinovog ulja, kao što sam vam evo i ovdje sada pokazala. Tako da svaki recept uzmite onako sa malom dozom zadrške, znači probajte ga prilagoditi sebi i onim namirnicama koje imate. Tako da, evo, ja sam pronašla neki svoj recept i probajte napraviti po njemu, nadam se da će vam uspjeti. Znači, tako dugo dok tijesto mijesite rukama, posipavajte radnu površinu brašnom kako se ne bi lijepilo. Ako vam se ovo možda čini malo naporno, dobro vam se čini. Ali bez toga nema dobre fokače, nema dobro kruha ako tijesto ne izradite dobro rukama i ako ga dobro ne izmasirate, ne izudarate, ne preokrenete 100 puta vamo tamo, stvar je u glutenu, znači da se taj gluten dobro razvije u njemu. Zato ga tako dugo moramo. Evo, ja mislim da je dobro. Tako. Tijesto smo umjesili. I sada ga moramo staviti da se digne, da miruje malo. Znači, jednu veću posudu u kojoj će se tijesto dizati. Premazati sa malo maslinovog ulja, kako se tijesto ne bi baš jako zalijepilo dok se diže. Malo ga i od gore premazati. I sada ga lijepo položiti da se odmara.
kako se gore ne bi stvorila korica na njemu, treba ga poklopiti. Znači ili poklopcem ili onom neprijanjajućom folijom ili nekakvim ukusom. Ostaviti najmanje pola sata, idealno bi bilo 45 minuta da se uzdigne, a onda idemo dalje. Vidjet ćete zašto. Da vidimo kako se tijesto diglo nakon 45 minuta stajanja. Evo ga. Taman kako treba biti. Idemo ga sada premijesiti. Znači opet na radnu površinu, malo brašna, tijesto ide 12 posude. I idemo sav zrak koji se lijepo unutra napravio istisnuti iz njega. Znači premijesiti ga potpuno. Znači primijetit ćete, evo dok ovo sad radite, točno osjetim pod prstima kako ti mjehurići zraka puckaju onako unutra. Znači upravo ovim postupkom, duplim dizanjem, znači istiskivanjem zraka, postići ćemo to da tijesto i ove fokače, a i na ovaj način i kad kruh radite, dobro ga je ovako napraviti, postižemo to da tijesto bude onako puno onih finih mjehurića i da ima baš onako jednu finu, finu strukturu. Znači, jedno 3-4 minute miješanja ovog tijesta je sad potrebno. Osjetit ćete da je gotovo. Kad više ne budete imali pod rukama taj osjećaj da ti mjehurići zraka se onako osjete. Dobro. I sada kada smo to napravili, u istu ovu posudu u kojoj se do sada tijesto dizalo, ide opet na dizanje. Znači, ga, poklopiti i opet ostaviti, ovaj put ne morate 45 minuta, bit će dovoljno i pola sata, da se još jedan put tijesto digne i onda idemo opet dalje s njim na obradu za fokaču. Dok se tijesto diže, sada je trenutak da napravite nešto što će nam trebati u završnom koraku prije pečenja fokače, a to je preljev od maslinovog ulja. Mogli biste vi fokaču samo onako premazati sa uljem, vidjet ćete kad dođemo do tog koraka, ali puno, puno je ukusnije ako u maslinovo ulje s kojim će se fokača premazivati nasjeckate jedan režen češnjaka i stavite evo malo vlasca ili malo origana, začinsko bilje koje želite i na taj način aromatizirate ovo ulje i onda će fokača biti fantastična. Znači sjetite se to napraviti u ovom koraku, jel dovoljno, evo jedno 45 minuta ili prije pečenja da ovo sve skupa odstoji i da ulje postane baš onakvog mirisa i okusa kako treba biti. Mi se vidimo uskoro, nakon što se tijesto još jedan put digne. I evo nas, pri samom smo kraju pripreme fokače i evo pri mene vidite što je tijesto napravilo nakon još dodatnih 30 minuta dizanja. Evo ga, pogledajte kako ima lijepe mjehuriće. Sada ćemo ponovo istresti ovo tijesto na radnu površinu. Znači, opet malo brašna da se ne bi lijepilo. Idemo s njim van. Tako. Sada ga neću premjesavati puno, nego ću ga odmah podijeliti na dva dijela, s obzirom da radim dvije fokače. Znači ovako, još malo brašna da se ne zalijepi dok stoji. I ovo, to. Malo ću još posipati i od gore s brašnom. Tako. I sada... Sada moram malo napraviti ovdje mjesta za ovo za pečenje. Tako. Idemo. Pripremila sam se dva lima. Znači, lim za pečenje premazati malo sa maslinovim uljem, pa staviti papir za pečenje. I papir za pečenje premazati sa maslinovim uljem. I sada po njemu ravnomjerno ovako posipati, pa otprilike dvije žlice ovih pšenične krupice. Ovo sam također ideju dobila prelistavajući nekako
najbolje recepte za pokaču i kada se ovo napravi, tijesto baš onako bude fino krckalo od ispod nakon pečenja. Znači ovaj griz mu u stvari da baš onako nešto posebno. Znači to. I idemo napraviti prvu fokaču, znači tijesto uzeti u ruke i već ga ovako da ga imate u rukama pokušati malo razvući malo, prebaciti ga na lim i sada ga rukama polako razvući. Znači tijesto je mekano, podatno i ovo ne bi trebao biti baš nikakav problem, znači slično kao kad razvlačite picu. Znači, ne treba valjak za tijesto, jer ako sa valjkom budete išli raditi, onda ćete istisnuti sav zrak iz tijesta, a stvarno ima puno ovih mjehurića i to neće biti dobro. Znači, fino ovako pažljivo rukama. Smisao je dobiti tijesto otprilike 1,5 cm do 2 cm debljine, ne bi smjelo biti deblje, jer će onda pokača biti predebela. A opet, ako je puno tanje, će biti pretanka i prekrckava, baš onako. Znači, je ovo sve slično nekakvom tijestu za picu, ali ipak mora biti deblja, radi se o pogači. Znači, razvuči da bude ravnomjerno. Znači, također nije nam cilj dobiti rubove deblje nego sredinu, nego da to bude nekako ravnomjerno. Evo ga. Oblik napravite kakav želite. Fokača može biti okrugla, može biti četvrtasta, pravokutna, kakva god. Sada kada smo tijesto razvukli, idemo sada s prstima napraviti udubljenje. To je ono što fokaču čini fokačom i zbog toga će njena struktura baš biti onako posebna kakva treba biti. Znači, sa svih pet prstiju raditi rupice po tijestu. Evo ga, ovako. Što više, to bolje. Znači, skroz do kraja, nemojte tijesto probosti noktima, nego lagano sa vršcima prstiju, vidite, do samog dna. U tim rupicama lijepo će se sada zadržati i maslinovo ulje s kojim ćemo ovo premazivati. Sada kada smo napravili udubljenja, idemo staviti nadjev. Fokaču ovaj put radim sa čeri rajčicama i sa maslinama. Nadjev naravno možete napraviti kakav vi želite. Ovo je nekakav, ajmo reći, standardni nadjev za fokaču. Čeri rajčice su mi ovaj put bile dosta velike pa sam ih prerezala na polovice. I tako jednostavno bolje mi nekako i paše na pogači da mi nisu predebele te čeri rajčice. Također ćete u nekim receptima moći vidjeti da se čeri rajčicama skida kožica prije, znači možete to napraviti, potopiti ih u ključalu vodu na 15 sekundi, ne više, kako bi im se kožica odljuštila, ali evo radila sam nedavno baš sa ovakvim sirovim potpuno rajčicama. Ispalo je ok, jer one su sitne, nježne i ta kožica evo na njima meni konkretno ne smeta. Znači, složite onako random kako vam dođe ove rajčice. Ostavite polovicu za drugu pogaču, jer evo od ove količine tijesta od koje ću vam dati recept, izađu nam dvije ovakve velike pogače. I sada polovicu maslina. Koristim masline bez koštica, punjene paprikom. To je opet opcionalno, možete koristiti masline koje želite, ne morate ih uopće na kraju krajeva, ali evo, možete i klasične masline sa košticama, možete crne masline, baš sve jedno, znači prilagodite onome što najviše volite i opet evo složite ih ovako. Znači utiskujemo u tijesto, ne samo ovako ovlaš staviti gore, nego svaki komadić utisnuti do dna. Evo. Jesmo iskoristili polovicu? Pa jesmo. Ako želite nekakvu mesnu verziju, možete na fokaču staviti malo pršuta, ne znam, sira. Ali to već onda ne liči baš na fokaču. Fokača se standardno radi evo, na ovakav način, ali kažem, nadjev, evo, možete staviti kakav želite. Sada kada smo složili ovo sve gore, vrijeme je da je premaže sa onom kombinacijom maslinovog ulja koje sam ranije pripremila. Znači, evo, ovo je maslinovo ulje u koje sam ranije dodala češnjak nasjeckan i malo vlasca i malo papra. Znači, ovaj češnjak aromatizira
maslinovo ulje i onda je fokače baš onako super. Možete fokaču premazati prvo maslinovim uljem, pa onda slagati sve, a možete evo i na ovaj način. Apsolutno je sve jedno. Bitno je da maslinovog ulja ima dovoljno, jer fokača na kojoj nema maslinovog ulja, jednostavno se neće lijepo ispeći. Mislim, ispeći će se ono, ali to će onda biti onako prilično tvrdi komad tijesta. A maslinovo ulje baš i daje onako specifičnu jednu hrskavost. Vidjet ćete kada bude gotova i pečena. Znači, ako vam se čini puno, dobro vam se čini, ali tako i treba biti. To je to. Idem sad na isti ovakav način napraviti i fokaču sa drugim dijelom tijesta. Ona sada prije nego što je stavimo na pečenje mora ostajati još dobrih 15 minuta da tijesto opet malo onako odradi sve skupa s ovim nadjevom. Znači 15 minuta i nakon toga ide u pečnicu i peći će se 20 do 25 minuta na 200 stupnjeva. Vidjet ćete da je gotova kada onako postane lijepo krckava, ali u ostalom budite s nama do kraja pa će vam sve biti jasno. Evo ga, završavam i drugu fokaču. Ovu drugu ću još posipati sa malo ružmarina i to će baš dati onako jednu posebno finu mediteransku notu. Znači, jednu radim sa ružmarinom, jednu bez. Znači, pa evo, možete tako i vi. Nisam ovaj put imala svježi ružmarin, jer mu evo jednostavno sada nije sezona i svježi ružmarin ima puno još intenzivniju aromu od ovog sušenog, ali evo, u nedostatku toga slobodno se možete poslužiti i sa suhim začinskim biljem. Znači, kako sam rekla, ostajati jedno 15 minuta i tek onda idete na pečenje. I evo ga, fokača je konačno gotova. Vidite kako izgleda sada kada je pečena. Ja volim kada mi je fokača baš ovako malo jače zapečena, kada je skroz krckava. Možete je peći možda kojih 5 minuta manje, onda neće baš biti ovako jako zapečena. Sve na vama kako više volite. Ono što vam još ranije nisam rekla, fokača se može posoliti prije pečenja krupnom morskom soli, a može se i nakon pečenja. Čisto ovako evo, da bude možda ukusnija. Malo je posolimo i ona je spremna za posluživanje. Meni osobno fokača je najbolje dok je ovako topla. Znači, narezati, poslužiti, pozvati dobro društvo i uživati u finim zalogajima. Ja ću sada ovu fokaču narezati. Očekujemo dobro društvo večeras na druženju. Nadam se da vam se svidio recept. Ako je doista tako, stisnite koji like, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i budite s nama i neki sljedeći put. Vidimo se, društvo!